živim danas, ne mislim na sutra. A još jednu. Bolje da piva, dok piva neće skočiti. Jel znaš onu, neka umrem noćas. U završnim scenama filma, lik Jure, koga glumi Goran Bogdan, se napio, popeo na stup i pjeva. E sad, to je bilo zahtjevno. Zašto? Zato što smo, mi sve dane ovo snimanja smo utišavali cijeli otok. Nije smjelo biti proslava, nije smjelo biti ničeg, svako pjevanje se jako čulo. Molili smo ljudi da bude tiho. Na jedan put Goran Bogdan i sve glasa se ori cijelu noć. Ljudi su dobili nervni napad, pogotovo oni koji idu normalno doba spavati. I zapitali ste, dobro, zašto mi moramo šutiti, a vi se derete ovdje ko volo.